A već sutra bi cijela Hrvatska na korona karti mogla biti crvena. Kako će sve to utjecati na naše živote u danima koji slijede? U Dnevniku u 19.15 razgovaramo s vodećom epidemiologinjom Ivanom Pavić-Šimetin. Izazovne okolnosti nisu spriječile održavanje InfoBip Shifta, najvećeg susreta developera u Europi. Zašto se u Zadru okupilo 3000 ljudi uz još 13000 online? Pitamo Izabela Jelenića, jednog od suosnivača tvrtke InfoBip, koji nas čeka u Zadru. Dobrodošli, gospodine Jelenić. Evo odmah pitanje. Sve je počelo prije 10 godina kao mala startup konferencija, a sada privlači neke od najvećih svjetskih tehnoloških kompanija. Kako ste to uspjeli izvesti i koliko to znači za Hrvatsku? Recite nam, kakav učinak jedna takva konferencija ima na domaću IT scenu? Hoće li se izroditi nove poslovne mogućnosti? Kad smo kod potencijala, kakav je potencijal IT sektora u Hrvatskoj? Postoji li nešto što koči njegov napredak? Da, kao što ste i rekli, IT industrija je brzo rastuća i suočava se s nedostatkom radne snage. Kako tome doskočiti? Imaju li domaći developeri mogućnosti rada na globalnom tržištu? Odlično. I za kraj, koji su sljedeći koraci u InfoBipu? Na čemu ćete posebno raditi? Maju Šuput mnogi znaju kao vrhunsku zabavljačicu, no to je tek mali dio njezinog posla. Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. Informacije zemlje i svijeta možete pratiti i na portalu Dnevnik.hr te na društvenim mrežama Nove TV. Mi se ponovno vidimo u Dnevniku Nove TV u 19.15. Do tada, lijep pozdrav!